Dobar dan, dragi maturanti, i na početku smo još jedne nove video lekcije iz geografije. Ja sam Davor Trelja. Već smo u prethodnim lekcijama obradili rijeke, jezera i močvare u Hrvatskoj, a današnja tema je zaštita upravo tih kopnenih voda. Evo, nadam se da ćete vrlo jednostavno usvojiti ovaj odgojno-obrazovni ishod. A on glasi, učenik objašnjava problematiku zaštite voda na kopnu i navodi najvažnije zaštićene hidrografske lokalitete. U prošlim lekcijama smo obradili zaštićena prirodna područja, a u današnjoj video lekciji ćemo naglasak staviti upravo na zaštićene hidrografske lokalitete. Za današnji rad potrebna vam je karta Hrvatske ili Atlas, bilježnica i pristup internetu. U video lekciju u svakom trenutku možete zaustaviti nakon što se postavi zadatak i riješiti ga u vremenu koje vam je potrebno. Za početak ću prvo govoriti o ekološkom stanju kopnenih voda. Kao što vam već poznato, zalihe slatke pitke vode neprocjenjivo su bogatstvo neke države. Nažalost, prema tom bogatstvu čovjek se uvijek ne odnosi na odgovarajući način, pa je tako i u Hrvatskoj. Vode na kopnu su ekološki sve ugroženije procesima urbanizacije i industrializacije, pogotovo u velikim gradovima. Rijeke, osobito one veće, koriste se i kao sakupljači otpadnih voda. Goleme količine nepročišćenih otpadnih voda ispuštaju se izravno ili neposredno u rijeke. Iako naravno voda ima svojstvo autopurifikacije, odnosno samočišćenja, taj je proces prespor u odnosu na intenzitet onečišćenja. Svakako problem predstavlja i što više od polovice domaćinstava u Hrvatskoj nije priključen na javni kanalizacijski sustav. Nažalost, rijeke su i česta meta ostavljanja krutog otpada. Pa evo, sad vjerojatno možete odgovoriti jednostavno ovo pitanje, a ono glasi, koji su najveći suvremeni onečišćivači kopnenih voda? Odgovor je upravo industrijske vode, evo kako vidimo i na ovoj fotografiji. Znači, bitno je da se ugrade pročišćivači, odnosno kolektori tih onečišćenih voda, ali u Hrvatskoj to, kao što vidimo, nije uvijek slučaj. Zatim, voda iz kućanstva predstavlja problem i svakako ako govorimo i o poljoprivredi, gdje se koriste pesticidi, odnosno i mineralna gnojiva također koja znači ulaze u vodene tokove. Ipak, ako gledamo općenito, hrvatski vodotoci su manje onečišćeni nego u drugim europskim državama, a tome u novije vrijeme i pridonijelo smanjenje industrijske proizvodnje. Sad ću govoriti o kategorijama kakvoće kopnenih voda. Inače, ekološko stanje površinskih voda ocjenjuje se na temelju promjena fizikalno-kemijskih i hidromorfoloških elemenata kakvoće vode. Prema vladinoj uredbi o standardu kakvoće vode, površinski vodotoci mogu biti ocjenjeni jednom od sljedećih pet kategorija. A to su vrlo dobro, dobro, umjereno, loše i vrlo loše ekološko stanje. Evo, sada ću ukratko i objasniti svaku kategoriju i navesti neke primjere. U prvoj kategoriji, koja označava vrlo dobro stanje, vode se mogu izravno koristiti za piće, a primjeri su Vransko jezero na otoku Cresu, rijeka Zrmanja, koju vidite i na samoj ovoj fotografiji, zatim Cetina, te izvorišni dijelovi Kupe i Korane. Drugu kategoriju, odnosno dobro stanje, riječ je o tome da su to vode koje se uz dodatno pročišćavanje mogu upotrebljavati za piće. Riječ je o rijeci Krki, Neretvi, Dravi, Bednji, Dunavu, te gornjem toku Kupe i Korane. Evo, ovdje na ovoj fotografiji prikazana je rijeka Kupa kod grada Osijek. Treća kategorija, odnosno umjereno stanje, to su vode koje su prilično onečišćene, na primjer Sava nizvodno od Siska.
I posljednje dvije kategorije, četvrta kategorija loše stanje, dakle to su vode visokog stupnja onečišćenosti, na primjer Sava između Zagreba i Siska, te rijeka Raša u Istri. I posljednja peta kategorija označava vrlo loše stanje, to su potpuno onečišćene vode koje se ne mogu upotrebljavati ni za kakvu namjenu. Evo sad dobro promotrite ovu kartu koja prikazuje ekološko stanje površinskih voda u Hrvatskoj prema navedenim kategorijama. Evo već smo učili o hrvatskim rijekama i rekli smo da se rijeke nalaze u dva slijeva. Znači rijeke na prostoru Panonsko-Peripanonske Hrvatske nalaze se u Crnomorskom slijevu, a rijeke u Primorskoj Hrvatskoj pripadaju Jadranskom slijevu. Odmah možete vidjeti da je riječna mreža znatno gušća na prostoru Panonsko-Peripanonske Hrvatske. A sad evo možete odgovoriti na pitanje u kojim se kategorijama nalazi najdulja rijeka Panonsko-Peripanonskog prostora, a u kojim je kategorijama najdulja rijeka Primorske Hrvatske. Evo, znamo da je najdulja rijeka u Hrvatskoj upravo rijeka Sava, koju ću evo ovako i označiti. Rijeka se sama nalazi u nekoliko kategorija. Najlošija je situacija u blizini grada Zagreba, gdje je prisutno vrlo loše stanje. Zatim je situacija znatno bolja na prostoru Lonjskog polja, gdje je prisutno umjereno stanje. Također najlošija je situacija u srednjem toku rijeke Save prema Slavonskom Brodu, a prema istoku je situacija da je prisutno loše stanje. Kad govorimo o najduljoj rijeci Primorske Hrvatske, riječ je o rijeci Cetini, koja se nalazi na prostoru Splitsko-Dalmatinske županije. U izvorišnom dijelu je vrlo dobro stanje, međutim kako idemo prema ušću same rijeke, tako je stanje nešto znači lošije, prisutno je umjereno, a prema ušću i loše stanje. Drugo pitanje glasi: zašto su onda upravo ove kopnene vode onečišćenije u Panonsko-Peripanonskom prostoru u odnosu na ostale prostore u Hrvatskoj? Pa evo, na prostoru Panonsko-Peripanonske Hrvatske, kao što vam je također poznato, veća je gustoća naseljenosti, veća je naravno i koncentracija industrije, a bitno se razlikuje ovo područje od krške podloge, koja je svakako prisutna u ostatku Hrvatske. Sad će biti naglasak na podzemnim vodama. Inače, podzemne vode nalaze se ispod površine zemlje, nastaju od padalina, vode iz vodenih tokova i kondenzacije vodene pare u zemlji. Mogu se prema načinu kretanja podijeliti na vodu temeljnicu i pukotinske krške vode. Voda temeljnica se nalazi na velikim dubinama, a nakuplja se na nepropusnim stijenskim slojevima, kao što je slučaj sa glinovitim slojevima. Voda temeljnica u Panonsko-Peripanonskom prostoru koristi se za vodoopskrbu, a osobito je važna odgovarajuća zaštita vodocrpilišta i šireg područja oko njih, pogotovo u blizini velikih gradova. Pa evo sad imate jedan praktični zadatak, a on glasi: trebate istražiti iz kojeg se vodocrpilišta koristite vodom u svojem domaćinstvu i kakva je kakvoća vode. Nažalost, u nekim naseljima bili su prisutni i teški metali u vodi, kao što su recimo arsen, olovo, živa, bakar i drugi. I oni se dovode u izravnu vezu sa urođenim manama, karcinomom te splodnošću i razvojnim problemima u djece. Fizičko onečišćenje, ono se može manifestirati kao povećanje temperature vode, zatim pojava mutne vode, pojava boje vode, odnosno mirisa i okusa. Kod biološkog onečišćenja postoje prisutnosti patogenih bakterija ili virusa koji mogu ugroziti ljudsko zdravlje. Dok je kod kemijskog onečišćenja najčešće riječ o onečišćenju naftom, naftnim derivatima i pesticidima. Veliki dio javnosti smatra
da se podzemne vode da su dobro zaštićene, ali jednom onečišćen prostor u podzemlju ostaje vrlo dugo onečišćen, a sanacije su vrlo složne i skupe. Sada ću predstaviti jedan primjer istraživačkog rada na temu analiza nitrata u bunarskoj vodi u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Inače, nitrati su soli dušične kiseline koje služe kao mineralna gnojiva i kemikalije. Istraživanje su proveli prije par godina učenici i nastavnici obrtničko-industrijske škole u Županji u suradnji s Hrvatskim vodama. Provedena je analiza bunarske vode na nitrate iz bunara pokraj škole, jer dosta građana grada Županje upravo dolazi po vodu iz ovog bunara koji vidimo na ovoj fotografiji. Zatim analizirani su i bunari iz okolnih sela i voda naravno iz javnog vodovoda. Za analizu se koristio multiparametarski fotometar, a rad se temeljio na kadmium redukcijskoj metodi. Evo, opremu možete i uzorke vidjeti na ovoj fotografiji. Inače, dopuštena količina nitrata u pitkoj vodi u Hrvatskoj je 50 mg po litri, a u bunaru kraj škole bila je samo 2,4 mg po litri, što je zapravo bolji rezultat nego iz vode iz javnog vodovoda. Dok pojedini uzorci iz bunara koji se nalaze u seoskim prostorima, gdje je dosta razvijena poljoprivreda, imali su znatno lošije rezultate i ta voda nije bila za piće. Sada će više biti riječi o mineralnim i termalnim vodama. Mineralne vode su podzemne vode u kojima je udio otopljenih mineralnih sastojaka veći od 1 grama po litri. U Hrvatskoj se koriste izvori Janino vrelo u Pisarovini, zatim Kalnička u Apatovcu, te Antunovo vrelo i Grofova vrela u Lipiku. Termalne vode su podzemne vode čija se temperatura je viša od srednje godišnje temperature zraka na mjestu izvora. Upravo je njihova površinska temperatura omogućila da se na termalnim izvorima grade lječilišta, odnosno toplice koje imaju važnu lječilišnu i sportsko-rekreacijsku funkciju. Evo, vaš je zadatak da navedete 5 termalnih lječilišta, odnosno toplica u Hrvatskoj. Evo, pomoć već imate na ovoj fotografiji na kojoj je prikazano termalno kupalište u Varaždinskim toplicama. Također postoje termalna kupališta u Svetom Martinu na Muri, zatim u Stubičkim toplicama, Tuheljskim toplicama, u Istri postoje Istarske toplice, zatim Daruvarske toplice, te možemo još evo od poznatih navesti i Bizovačke toplice. Evo, kao što sam već rekao u uvodnom dijelu sata, već ste učili o najvažnijim zaštićenim lokalitetima u Hrvatskoj. Evo, danas će biti upravo naglasak na zaštićenim hidrološkim lokalitetima, tako da ćemo zapravo ponoviti o nekim lokalitetima, a o nekim ćete naučiti nešto i potpuno novo. Pa evo, ja sam izdvojio od nacionalnih parkova dva nacionalna parka. To su Plitvička jezera na prostoru Like, zatim nacionalni park Krka u Šibensko-kninskoj županiji. Od parkova prirode to su Lonjsko polje i Kopački rit nedaleko od Osijeka. Zatim regionalni park Mura-Drava. Od spomenika prirode i to onih hidroloških postoje dva spomenika. To su izvor rijeke Kupe na prostoru Gorskog kotara i vrelo Une koje se nalazi u Zadarskoj županiji. I od značajnih krajobraza izdvojit ću Zeleni vir i Vražji prolaz koji se također nalaze na prostoru Gorskog kotara. Evo, sada ćemo zapravo ponoviti ono što ste već učili o dva najpoznatija nacionalna parka u Hrvatskoj, to su naravno Plitvička jezera i Krka. Nacionalni park Plitvička jezera je najstariji i najposjećeniji nacionalni park u Hrvatskoj. Zaštićen je hidrološki krški kompleks 16 jezera i to u gornjem toku rijeke Koran. Turistički je atraktivan i vodopad rijeke Plitvice, visok 72 metra.
Nacionalni park Plitvička jezera je od 1979. godine na popisu UNESCO-ve svjetske baštine, no pri par godina sam UNESCO je upozorio nacionalni park da bi ga mogao skinuti sa tog prestižnog popisa, upravo zbog velikog broja turista i velike izgrađenosti objekata, koje onda naravno da stvaraju probleme sa otpadnim vodama. Prije 2 godine su napravljeni i pročišćivači takvih voda, tako da se evo nadamo do tog skidanja sa popisa UNESCO-a niti neće doći. Nacionalni park Krka obuhvaća 2/3 toka rijeke Krke, koji je najvećim dijelom u jezere. Poznata su slapišta Skradinski buk, kojeg i vidite na ovoj fotografiji, te Roški slap. Nažalost, i na prostoru samog nacionalnog parka Krka u više navrata zabilježeno je i curenje nafte. Evo, što se tiče parkova prirode, izdvojio sam Park prirode Lonjsko polje i Kopački rit. Lonjsko polje je poplavna dolina rijeke Save. Kao močvarno područje ubraja se među najugroženija staništa na svijetu. Ovdje se nalazi Čigoč, inače europsko selo Roda. Kad govorimo o Kopačkom ritu, to je također poplavno područje rijeke Dunav. Jedno je od najznačajnijih mjestilišta riba čitavog dunavskog slijeva. Veliku vrijednost daju i brojne vrste ptica. Oba parka prirode su pod Ramsarskom konvencijom, o kojoj smo već govorili u prethodnim videolekcijama. Što se tiče regionalnog parka, regionalni park Mura-Drava je prvi regionalni park u Hrvatskoj, proglašen 2011. godine. Nalazi se u čak 5 županija, od Međimurske pa sve do Osječko-baranjske županije. Poseban značaj daju vlažna staništa. Tu se nalaze i poplavne šume, vlažni travnjaci, napuštena korita, brojni meandri i drugo. Rijeka Drava inače ujedno i ribnim vrstama najbogatija rijeka u Hrvatskoj. Još evo za kraj. Na ovim fotografijama prikazana su dva jedina hidrološka spomenika prirode. To su izvor rijeke Kupe, koji se nalazi na prostoru Nacionalnog parka Risnjak, i Vrelo Une, koje sam rekao već da se nalazi u Zadarskoj županiji. Još ću za kraj predstaviti dva značajna krajobraza. To su Zeleni vir i Vražji prolaz, koji se nalaze u Gorskom kotaru nedaleko od grada Delnica. Na ovoj prvoj fotografiji prikazan je slap na lokalitetu Zeleni vir, a druga fotografija prikazuje Vražji prolaz, koji je zapravo kanjon dužine od oko nekih 800 metara. Evo, došli smo do samog kraja ove video lekcije. Vaš je sljedeći zadatak da u svoje bilježnice navedete ove vrste onečišćenja podzemnih voda. To su krupan kruti materijal poput plastike, papira, tkanine i drugog. Zatim organske tvari, dakle riječ o fekalnim tvarima, nekim visuskim vodama i drugom. Ulja i masti, bakterije i virusi, te toksične tvari industrijskih otpadnih voda. Ovo možete prepisati i zapravo oblikovati u obliku ovakve tablice. Trebate odgovoriti na pitanja, a to su koje su moguće štetne posljedice za sve ove vrste onečišćenja, te što pojedinac može učiniti za zaštitu voda. Imate odgovoriti na 2 pitanja, a ona su: kako je ekološko stanje vodotoka u vašem zavičaju, te koji su hidrološki spomenici prirode. Kada odgovorite na ova pitanja, još trebate riješiti jednu kartografsku vježbu. A ona glasi, dakle, trebate vode na kopnu pridružiti točnoj lokaciji na ovoj slijepoj karti Hrvatske. Za rješavanje ovog zadatka trebate koristiti ovu poveznicu, a ona glasi https dvotočka, 2 kose crte, bit,
točka ly, kosa crta, vode na kop. Također možete se koristiti i ovim QR kodom. Evo, to je sve za danas. Hvala vam na pažnji i doviđenja do neke iduće video lekcije.